Da frizerstvo nije samo zanat, nego i jedna vrsta umjetnosti, potvrđuje već tradicionalna revija Noćni friz, na kojemu će se okupiti brojni obrtnici iz Osijeka, ali i šire, kako bi se podružili, razmijenili iskustva te promovirali svoju struku. 11. Noćni friz donosi niz iznenađenja, dakle osim velikog broja modela koji će biti zaista osebujni i drugačiji, gdje će sve one struke koje su uključene, znači i frizeri, kozmetičari, krojači, proizvođači nakita, zlatari, svi oni koji zapravo doprinose ljepoti dama i mladića na ulici, imat će priliku pokazati vjerojatno veći dio onoga što zapravo ne možemo raditi u salonima, a ovo je prilika da pokažemo dio svoje mašte. Zanimljiv razvoj ovog događaja, dodaje, ide od toga da su frizeri noću otvorili vrata sugrađanima na način koji odrede sami vlasnici salona, a do sada je prerastao u veliku modnu senzaciju koju prati sve veći interes kako sudionika, tako i posjetitelja. Već niz godina za redom uvijek se traži još ona dodatna stolica, pa evo utoliko me veseli da ćemo imati priliku ovaj puta još malo proširiti svoj kapacitet i doseći nekakvu čarobnu brojku u posjetitelja koja je veća od prošle godine. Trenutno je 15 kombinacija salona koje će prezentirati na više od 65 modela. A kako bi u svijet obrtništva privukli što više osoba, ove se godine po prvi puta uključila i Osječka obrtnička škola. Jako nas veseli da smo uspjeli animirati mlade da i oni zapravo se uključe na jedan ovakav projekt, radeći upravo nešto drugačije od svega onog što se svakodnevno uči u školi ili u svojim praktikumima. Važnost onoga što mi radimo je dakako velika i zbog toga što radimo zaista jako lijepe struke i bilo bi šteta da naši sugrađani ne vide u drugu stranu toga gdje smo kreativniji nego što bismo to mogli ujedno. Ujedno to je prilika da struku okupimo na jednom mjestu, a kako je to velik projekt, pridružuju nam se i drugi obrtnici struka koji možda nisu iz modnog dijela, ali vrlo rado priskoče, pomognu i organizacijski i naravno oko svih onih poslova koje jedna takva manifestacija iziskuje. Što su sve pripremili, Osječani će moći pogledati 25. studenog u Riverside Ballroomu Zoo hotela Osijek s početkom u 19 sati.